Amandman 279 se prihvaća u izmijenjenom obliku, tako da isti sada glasi: U prijedlogu Državnog proračuna RH za 2023. godinu i projekcijama za 2024. i '25. godinu u posebnom dijelu u okviru razdjela 080 Ministarstvo znanosti i obrazovanja projekta K578051 OP Operativni program Konkurentnost i kohezija 2014.-2020. prioriteti 1, 9 i 10, izvora financiranja 11, opći prihodi i primici, dodaje se nova skupina 36 pomoći dane u inozemstvu i unutar općeg proračuna s iznosom od 2.654.456 eura u 2023. godini. Sredstva za povećanje ovog projekta osiguravaju se smanjenjem rashoda u okviru istog razdjela na aktivnosti A568054 dodatna sredstva izravnanja za decentralizirane funkcije, izvoru financiranja 11, opći prihodi i primici, skupine 36, pomoći dane u inozemstvo i unutar općeg proračuna. Gospodin Štromar. Hvala gospodine potpredsjedniče. Poštovani državni tajniče, izuzetno mi je drago da ste na moj prijedlog našli još možda i bolje rješenje nego što sam ja dao i zahvaljujem se u ime svih stanovnika općine Vinica, svih stanovnika u Varaždinskoj županiji i svih budućih djece koji će ići u srednju školu u Opeku, u Vinicu, u poljoprivrednu školu, u centar kompetencija. Ovih 20 milijuna kuna koliko smo sada riješili, sutra ćemo vjerujem izglasati, omogućit će djeci da imaju bolje školovanje, ali i da konačno riješimo problem Arboretuma Opeka, to samog dvorca. Dvorac koji se počeo rušiti 80-ih godina i koji je sada u potpuno derutnom stanju. Počeli su radovi, loše je pripremljen projekat, imamo i mi neku krivicu od prije 3-4 godine, ali evo, novi zahtjev, nova povećanja cijena i novi uvjeti nisu omogućili županiji da nastavi taj projekat. Sada, zahvaljujući ovim sredstvima, sigurno ćemo moći završiti taj dvorac i evo, nagovještavam mještanima da će biti otvorenje toga dvorca iduće godine. Znam da niko ne vjeruje, ali na otvorenju će vidjeti kako će zablistati u pravom sjaju. Hvala. Prihvaćam.